Vlada nije imala puno izbora, iskreno, tako da moj prvi dojam je da kandidati ne ulijevaju povjerenje. Ja sam sudjelovao na ovoj raspravi na odboru za gospodarstvo, sad sam imao priliku malo raspraviti sa kandidatom Filipovićem. Gledajte, ja do dan danas ne znam zapravo koju ekonomsku filozofiju njegov prethodnik zastupa, gospodin Čorić. Dakle, ova vlada ima veliki problem što ne nudi jasnu viziju Hrvatske. To je vlada statusa quo i snalaze se kako najbolje znaju, pa onda kad izbore pere moraju nužno otići. Prema tome, nažalost, to je situacija. Gospodin Filipović, ja sam pitao je li se slaže sa tezom da imamo model crony capitalizma. Dakle, da mi nemamo stvarno slobodnu ekonomiju u Hrvatskoj, nego imamo slučaj da udjel države u ukupnom BDP-u je previsok. Među najvišima od novih članica EU. I to je po meni glavni uzrok naše stagnacije. Dakle, naša takozvana stabilnost nije nikakav uspjeh, nego zapravo upućuje da mi ekonomski nazadujemo u odnosu na druge zemlje koje idu naprijed puno brže. I zato naši ljudi, nažalost, odlaze jer su radna mjesta vani. On je pokušao odgovoriti na to pitanje, nije me uvjerio, rekao je da misli da i kad država upravlja, da ljudi mogu dobro voditi ta poduzeća, ali nije slučajno da imamo brojne afere u javnim poduzećima i tamo gdje politika vodi glavnu riječ. Mislim da to nije samo slučaj kod nas, nego univerzalno pravilo. Prema tome, ja ću se i dalje zalagati da ne postoje paralelne svijetove, jedan koji vrijedi za privatni sektor i drugi za javni. Moramo biti pošteni do kraja i reći da zapravo političari su stvorili jedan paralelni svijet gdje oni kadroviraju, namještaju poslove i slično, a ukupno Hrvatska plaća jako visoku cijenu za to. Nije me uvjerio da vidi to drugačije, da je spreman zapravo ući u sukob sa onima koji zapravo sprječavaju te reforme već godinama. Još nešto? To je to. Hvala vam. Hvala.